Wenceslav Richter jedna je od ključnih ličnosti hrvatske umjetničke scene 20. stoljeća. Iako arhitekt, živio je u razdoblju kada su umjetnost i arhitektura bile usko povezane. Sudjelovao je u brojnim umjetničkim pokretima poput Novih tendencija i grupe Eksad 51. Autor je brojnih arhitektonskih projekata stambene i javne namjene, umjetničkih tekstova i grafika skulptura. Autor je jugoslavenskog paviljona za Expo u Briselu, za kojeg je prvotno želio napraviti temelje u zraku, no ta ideja mu je odbijena. Zbog učinkovitosti svoje krugove dijelio na 512 stupnjeva umjesto na 360, a uz Andriju Mutrakovića jedan je od rijetkih utopijskih hrvatskih arhitekata, te je odgovoran za ideju sinturbanizma, kolektivnog stanovanja u zigoratima u kojima bi se obavljale sve životne funkcije. Nada je Richterova najpoznatija antigravitacijska skulptura. Naime, tadašnja tehnologija nije omogućivala njeno postojanje. Simbol je pobjede nad težinom, znak uspona, prkosa i optimizma.